Ima, za 10 dana branite naslov europske prvakinje. Kako ste se pripremali za ovo europsko prvenstvo i koja su očekivanja od samog nastupa na prvenstvu? Znači, trenutno se nalazimo na završnim pripremama pred europsko prvenstvo. Prije par dana smo se vratili iz Kaira sa Premier lige, gdje sam osvojila srebrnu medalju. Odlična kontrola prije samog nastupa i evo sada do kraja samo brusimo formu, odrađujemo neke situacije i to je to. Ema, ovo vam je prva prava seniorska zapravo sezona, a već ste osvojili europsko zlato. Jeste li sami iznenađeni koliko brzo ste se prilagodili među elitom? Pa da, nekako do mlađe seniorke nisam imala nikakav rezultat i onda kad sam uzela prvu mlađu seniorsku europsku medalju, nekako je to samo sve krenulo ako neki veliki bum. Nekad onako si mislim možda sam ja prezelena još za taj seniorski dio, ali samo neko ovako ostane. Na svjetskoj ljestvici trenutno ste treća, odnosno prva kao Europljanka. Koliko znači ta pozicija i koliko ona dodatno motivira? Nije mi to nikako opterećenje, pokušavam se ne zamarati time, jer opet kažem, u karateu možeš svakog pobijediti, a možeš od svakog izgubiti, ali zasigurno je jedna velika motivacija za dalje. Smatraš li nekoga posebnim konkurentom na europskom prvenstvu? To je seniorsko europsko prvenstvo i ima jako puno kvalitetnih cura. Ne bi nikog izdvajala, jer uvijek ove mlađe koje još ne znam mogu doći iznenaditi. Ali naravno tu ima i već nekih cura koje su jako dugo godina u toj kategoriji i svako prvenstvo su u medalji. Prisjetimo se malo Zadra i trenutka kada si minutu i 28 sekundi prije isteka vremena zapravo pobjedila sa nadmoćnih naravno 8:0. S tom djevojkom se sada isto na pripremama. Koliko zapravo te ta neka nadmoćna nad konkurencijom ističe u odnosu na druge djevojke koje će nastupati na europskom prvenstvu? Pa ne gledam to nekako tako. Mi smo tu sad na pripremama, normalno treniramo, normalno se družimo, odnosi su nam stvarno super, nema tu zle krvi, ali ne volim takve neke stvari govoriti za sebe. Nedavno ste osvojili srebrnu medalju na Premier ligi u Kairu, na mjestu gdje će se koncem godine održati svjetsko prvenstvo. Koji su ciljevi prvo na europskom prvenstvu, onda zatim i za svjetsko prvenstvo? Pa prvi cilj je europsko, zato što s medaljom na europskom se automatski kvalificiramo na svjetsko prvenstvo. Ali osim toga imamo još i za europsko prvenstvo Premier ligu zadnju, svjetske igre u 8. mjesecu i onda u 10. ili krajem 10. mjeseca svjetsko prvenstvo. Daj Bože da bude medalja na svjetskom prvenstvu, mislim svaka medalja bi bila uspjeh. Kako si se općenito pripremala za ovu sezonu? Imaš li neke elemente na kojima si radila? Pa s obzirom da mi je sezona počela sa ozljedom, pa sam propustila Premier ligu u Parizu i europsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore. Nekako sam se u tom trenutku najviše fokusirala na noge i postepeno sam se vraćala u natjecanje, u cijeli taj dio natjecateljski. Tako da ništa, svaki dan treninzi, kondicijska priprema, natjecanja i to je to. A kako mentalno balansiraš između velikih očekivanja i činjenica da si još uvijek na početku svoje seniorske karijere? Pa u tome mi pomaže moj sportski psiholog, koji mi nekako pomaže da sama sebi pomognem s tim očekivanjima, pritiskom, očekivanjima drugih. Ali dobro je, sve je super za sad. I za kraj, što bi poručila mladim karatisticama i karatistima koji sanjaju o ovakvom uspjehu kakav ti već sada ostvaruješ? Pa da ne odustaju nikada. Jer kad tad će isplivati, rezultat će doći. Onda kad dođe rezultat, to je tek početak ka većim stvarima. Hvala Ema i sretno. Hvala.